Dosađuješ se, a osjećaš se nesposobno i spremno na mito i korupciju. Pa što čekaš? Prijavi se na novi šou hrvatske vlade Hrvatska traži ministre. Markov trg te zove. Šou Hrvatska traži ministre s ponosom predstavlja svoj stručni žiri. Premijera Nebiko, njegovi istančani radari zasigurno će pronaći najbolje moguće kandidate. Ministri koji nisu u stanju dati potporu svom kolegi ne mogu biti članovi moje vlade. Pupina, glavna koalicijska partnerica i prva dama hrvatskih manjina. A što se tiče rekonstrukcije i obuhvata rekonstrukcije, o tome zadnje riječ ima predsjednik vlade. Ako želimo korona party, imat ćemo ga. Lijepa Alenka, stroga ali pravedna, svojim pronicljivim prosudbama brinit će o epidemiološkom stanju naših kandidata. Davorko, njegovo neprocjenjivo iskustvo biti će ključno u odabiru novih ministra. Svakom kandidatu koji se prijavi biti će jako teško ući u ministarske cipelice političkih giganata kao što su Gabica ili Kuščević, ali vjerujem da ćemo pronaći najbolje rješenje. Prijavi se i ti i postani novi član hrvatske vlade. Hrvatska traži ministre.